Ovo je jasna poruka samoga sustava, svih onih dobrih, poštenih, korektnih ljudi koje imamo u sustavu, što misle i kako vide tu veliku neovisnost, depolitiziranost, autonomiju koju voli propagirati Andrej Plenković sa svojim satelitima i svojim trabantima. Dakle, ovo je najveća moguća pljuska koju je vladajuća većina mogla dobiti da se na natječaj za tako važnu instituciju u hrvatskom pravosudnom sustavu nakon svega nije javio apsolutno nitko. Najbolja je poruka koliko ti ljudi vjeruju HDZ-u, vjeruju svim onima koji podržavaju. Zbog čega mislite da je problem? Zbog čega se nismo ne želi javiti? Pa prvo imamo ono početno stanje da mi već 30 godina hrvatski pravosudni sustav uništavamo. Dakle, od politike plaća do kadrovske politike mogli bi sad nabrati sve ono što već valjda i vrapci na granama znaju. Drugo što je sigurno je da postoji veliko razočarenje i u samom sustavu kad vide kako prolaze određene istrage, kako prolaze određeni procesi, kako su namagarčeni neki njihovi kolegice i kolege koji su dali sve od sebe da bi Hrvatska bila poštenija zemlja, kako je to sve na kraju zapakirano i fino isporučeno prema javnosti od strane Andreja Plenkovića, njegovih podupiratelja, onako celofan, mašna i sve sjajno i bajno, samo nemojte jako grepsti i gledati što je ispod toga. Sada imamo to što imamo. Kad je predsjednik Vrhovnog suda dao izjavu da je pravosuđe pred pucanjem, tada su ga vladajući na čelu s premijerom ismijali. Kad je Ivan Turudić, za kojeg znamo da povlači za sobom svakakve političke rasprave, rekao da je u hrvatskom pravosuđu ne 5 do 12, nego 12 i 5, tada se reklo iz HDZ-ovih krugova, to je zato jer nije nešto dobio pa je nezadovoljan. Ovo danas nam najbolje govori da je 12 i 5, da je sustav pukao i da smo očito došli do totalnog i apsolutnog dna. Pa promijeniti možemo jedino na način da se konačno priznamo gdje smo, što smo, što smo sve radili kroz šeksizaciju hrvatskog pravosuđa, kolike ljude smo potjerali iz sustava, kolike ljude smo demotivirali da ostanu u sustavu i kad se to priznamo, tad će biti lako donijeti reformske pakete i konačno napraviti hrvatsko pravosuđe kako bi zemlja koja je dio Europske unije, koja je ušla u eurozonu, koja je ušla u Schengen, koja je pred time da uđe u OECD, to su sve stvari s kojima se voli Andrej Plenković dičiti, imala takvo i pravosuđe. Mi danas nemamo pravosuđe kakve imaju zemlje u OECD-u i velika većina zemalja u EU. Jedino ako se želimo mjeriti sa Poljskom ili sa Viktorom Orbanom, ima i takvi slučajeva od strane hrvatske vlade. To su primjerice da su neki koji povećati plaću, povećati ugu, povećati uvjete, što? Sigurno je da treba povećati plaću jer imali smo podatke u određenim dnevnim medijima koliko je nepopunjenih kućica bilo prije par mjeseci u vrlo važnim uredima po Zagrebu koji bi kao trebali progoniti kriminal, korupciju. Isto tako, bojim se da ovaj put da nisu dovoljne samo plaće, da moramo poslati jasnu poruku da će hrvatsko pravosuđe dobiti drugačiji status nego što ga ima danas, kada se zapravo na sve moguće načine pokušava ili eutanazirati ili staviti pod političku kapu. To HDZ radi godinama.